Inkluzija je jedan od najčešće spominjanih problema sa kojima se u našoj zemlji nose osobe sa invaliditetom i teškoćama u razvoju. Problem uključivanja u radne aktivnosti sistemski nije riješen. Najčešći oblik uključivanja je individualnog tipa. No nisu svi u mogućnosti raditi, a posebno ako govorimo o djeci sa teškoćama u razvoju. Njihovi roditelji često moraju odustajati od posla kako bi brinuli o njima, a naknade koje za to primaju su često nedostatne. No zakonom su zagarantovane, a ovoga puta su u Banjoj Luci izostale, zbog čega su roditelji otišli pred gradsku upravu poručivši da ih ne zanima politika, već rješavanje njihovih problema. Djeca s poteškoćama u razvoju zajedno sa svojim roditeljima iz godine u godinu prolaze brojne izazove u svakodnevnom životu. Osim diskriminacije na različitim nivoima, nažalost, oni često budu izloženi mnogim izazovima i neprihvatanjima. 2024. godina roditeljima i djeci s poteškoćama u razvoju u Banja Luci je počela tako što je njihova egzistencija dovedena u pitanje. Okupljeni ispred gradske uprave izrazili su svoje nezadovoljstvo zbog neisplaćenih sredstava od strane grada Banja Luka. Ovdje smo se skupili ne radi neke političke priče, već radi nas. Ovdje ima dosta roditelja koji nemaju uopšte, koji su samostalne majke, žive same, samohrane. Nemaju ni dvije marke da kojim trebaju, pokušavaju da se nekako snalaze. Kasnije naša primanja za djecu sa intelektualnim poteškoćama i invaliditetima. Tu se radi o dvije invalidnine, dvije tuđe njege, također kasni prevoz znači za djecu. Tako da je ovo vrlo teška situacija, većina roditelja ne radi. Mi smo se morali da skupimo, da izražimo naš nezadovoljstvo. Ne interesuje nas ni skupštinska većina, ni gradonačelnik, ništa. Mi tražimo samo ono što nama pripada. Nakon obraćanja roditelja, pred njih je izašao Draško Stanivuković, koji je saslušao okupljene i obećao da će uraditi sve što je do njega kako bi problemi roditelja bili riješeni. Osjećao sam potrebu, smatram da treba i trebalo to davno da uradi direktorica Centra socijalni rad, a naravno i drugi ljudi koji vode. Evo vidimo ovdje odbornika Lazića, naravno moji saradnici su izašli. Ja sam rekao ljudima što je istina, da li će neko u to vjerovati više ili manje, ali sam uradio ono što je do nas. Pronašli smo novac koji je potreban, što je najvažnije. Sa druge strane, predložili smo dokument koji predviđa da se ovim ljudima to isplati. Ako bi sjednica bila danas, to bi bilo danas, ako bi bila sutra, to bi bilo sutra. Roditelji su nakon obraćanja Stanivukovića izrazili sumnju i još jednom ponovili da ih ne zanima politika, već rješavanje njihovih problema. Nadamo se da će 2024. godina roditeljima i djeci s poteškoćama u razvoju biti lakša, te da će uživati prava koja su im zakonom propisana.